Bez pitanja, samo jedan da, bio je dovoljan da Isus dođe među nas, da s nama živi, da se smije, da bude jedan od nas. Bez pitanja rekla je da, kraljica naša majka, presveta djevica, zar može biti bolje, kako je lijepo živjet kao čovjek. Sam Bog je postao jedan od nas, Bog je s nama. Zar može biti bolje, kako je dobro biti čovjek. Sam Bog je postao jedan od nas, Bog je s nama. On želi nasloniti glavu na tvoje srce, On želi živjet u tebi zauvijek. Želi biti samo tvoj, samo tvoj, tvoj spasitelj, tvoje sve, tvoje sve. Jedan od nas.